Evo ja gledam jučer, glavni tajnik NATO-a je u Južnoj Koreji u Japanu. Ja čovjeka znam 20 godina, mene i moju zemlju tamo ne predstavlja. To nije prostor NATO-a, ali je to u susjedstvu Kine. To s Hrvatskom nema veze. A mislim da nema veze ni s Njemačkom. Dakle, rade se stvari na koje mi niti imamo utjecaja, niti nas itko pita, a mogu nas već sutra duboko obvezivati.